kritizirati, da se kaže nije to nenamjensko trošenje sredstava, to se potrošilo na nešto treba kazalište. Nenamjensko trošenje sredstava, nenamjensko trošenje sredstava. 29. prosinca u 14.47 dobili smo mogu da sazovemo elektroničku sjednicu. Mi sjednicu fizički nismo mogli sazvati jer odluke ne možemo donositi vikendom. Jedino što smo mogli je sazvati sjednicu 1.1. a tad je već počela nova fiskalna godina. Drugim riječima, ono što sam isto primijetio i što nikako ne podnosim je činjenica da čim postoje neki problemi, čim se ukazano probleme, financijske, kriminalne, kaže se u pitanju su međuljudski odnosi. Nema ovdje nikakvih međuljudskih odnosa, ovdje je u pitanju isključivo struka. Dakle, zakon, zakon i zakon. Tko god krši zakon, on je podložan prijavi. Moja dužnost je, kao što sam rekao, prijaviti ovu situaciju i jednostavno stati ispred kazališnog vijeća kao potpredsjednik i reći dosta. Evo ja, ako imate bilo pitanja. Je li bilo pritisaka iz grada? Apsolutno, bilo je pritisaka, to sam već u medijima rekao. Pritisaka je bilo, mi smo se borili na sve moguće načine, ali u trenutku kad je to prekrdašilo svaku mjeru, mi smo bili primorani dati ostavku. Ali čekajte, evo već znači 6 mjeseci je prošlo od tog, evo sad, tog događaja, kako vi kažete, na namjenskog trošenja novca. Zašto ste evo čekali 6 mjeseci da izađete s tim vanom? Ja sam u prosincu, odnosno nakon toga ja sam obavijestio grad. Ja sam obavijestio što se događa, u zapisnicima sve piše. Vi čak možete pročitati ovaj naš zapisnik 16. sjednicu koji se jasno od nas traži da je to stvar formalnosti, da mi u 2024. godini moramo izglasati promjenu 2023. godine. Mi smo čak na toj sjednici sve pišlo u zapisniku, nazvali grad, nazvali smo pravnu službu grada koja nam je vrlo jasno rekla mi to na vašem mjestu ne bismo usvajali. Dokumenti su uvijek dolazili u zadnji čas, taj dokument plana nama je stigao taj petak 31. jer nas se očekivalo da ćemo mi to usvojiti kako bi na gradskom vijeću situacija bila lakša. Zašto onda u onome trenutku kad je gradonačelnik održao taj sastanak koji je evidentno vršio na vas pritisak, niko nije izašao u javnost, nego ste šutili nakon toga i pustali gradonačelnika da kaže da je s vama obavljen sasvim ugodan prijateljski razgovor? To je bio najsastanak u travnju, to je bilo u travnju. Nekakav konsenzus kazališnog vijeća je bio da se u medije ne izlazi i da je sve dostupno našim zapisnicima. Ja se možda s tim nisam slagao, ali većina je tako odlučila. U trenutku kad sam ja odstupio, moja dužnost je bila reći sve što se dogodilo. A da ste dali ranije ostavku, znači da bi ranije onda izašli s tim u javnost. Zašto ste toliko onda čekali da se stavili? Pa vjerovali smo da nešto možemo napraviti jer mi smo tu kontrolno tijelo. Mi nismo postavljeni politički, svi smo se mi prijavili na natječaj. Ja sam se prijavio na natječaj, kao što svima ovaj kažem, iz nekakvog hira. Jer ja nisam vjerao da ću ja ući to kazališno vijeće, od trenutku kad sam ušao kazališno vijeće, shvatio sam koliko tu ima problema. Također, volio bih reći da se nas pokušavalo na neki način da se sad pokuša prikazati kao nestručno tijelo koje ne razumije ekonomiju, koje ne razumije pravo. Ja sam prilikom pisanja ove kaznene prijave sam se posvetio za 3 odvjetnika. Tako da što god uvijek radim, uvijek se svetio sa stručnicima. Ja sam po struci violinist, ali to ne znači da ću ja lamata s informacijama čisto eto. I također moram povući paralelu u periodu gospodina Srećka Šestana, kad smo isto srušili izvještaj, kada smo bili protiv plana, bili smo stručno tijelo. A sad odjednom, vi se ne znamo što je to sad. Nije li bila vaša dužnost ili ostali članova kazališnog vijeća, čim ste saznali za to nenamjensko trošenje, upozoriti grad, to ste napravili, međutim ako od grada nije bilo adekvatnog odgovora i reakcije, nije li bila vaša dužnost odmah podnijeti tu kaznenu prijavu, nego evo tek 6 mjeseci? Pa gledajte, ja sam vjerovao da će se ići u smjeru smjene intendanta. Ja sam vjerovao da će se ići u tom smjeru jer ja sam 10. mjeseca upozoravao na probleme. Čim sam shvatio u kojem smjeru, to je da ja sam intendantu, ja sam rekao moju ruku iz izvješća nemate. Svi su to s porugom gledali i na neki način su rekli on je mlad, on tako ide pod hirom. U konačnici svi su bili uz mene, odnosno svi smo jednoglasno podržali smjenu intendanta na neki način, jer čim vi ne prihvatite izvještaj, jasno je da se može ići u smjeru smjene intendanta. Promjena zakona o kazalištu sad je napravila to da smo mi na neki način tu nepotrebni. Gradonačelnik vodi, on odlučuje što će napraviti, odgovornost je isključivo na njemu, mi samo ukazujemo na problem. Nemojte mi zamjeriti, ali 6 mjeseci se čekali. Da li ste ostavku, tek sad ste progovorili u javnost, 6 mjeseci se čekali, pitali gradonačelnika, grad Split, njegove odluke. Niko ništa nije govorio i sad nakon što ste dali ostavku, izlazite u javnost i podnosite prijavu. Ne bih rekao da smo, naša dužnost kao kazališnog vijeća je ukazati gradu na nepravilnosti, obavijesti gradu na nepravilnosti. Ja kao član kazališnog vijeća ne mogu podizati tako leva kaznene prijave bez grada.
ja sam grad obavijestio grad i dužan sam to napraviti. Sad kad više nisam u svojstvu kazališnog vijeća, ja mogu podnijeti kaznenu prijavu. Grad čine grad. Mi pa plaćamo kazalište. Apsolutno. Nije bilo nužno da se građani to obavijestio. To je istina. Mi smo obavijestili grad. Grad je treba obavijestiti, ali kao što vidite sve ide u smjeru. To nije nikakav problem, to su sitnice. To je to. I ja to tako gledam. Aha. Kako onda tumačite ovako ponašanje grada i gradonačelnika? Dakle, ukazujete na nekakve nepravilnosti grad, očito daje podršku. Što im ste rekli što se tu događa? Pa u trenutku kad ukažete na probleme i kad politički nije oportuno smjenjivati intendanta, onda se zakon malo savija. A ja ne pristajem na savijanje zakona, niti ću kad pristajem da se stvari savijaju zakon i zakon, svi ga se moramo držati. I ono što mi je dosta ljudi rekao, nisam puno ljudi rekao da ću izaći s ovom kaznenom prijavom, ali kome god sam rekao, pitali su me li te strah. A ja sam rekao da jedino čega se moram bojati je strah, strah kao sam. Hvala lijepa.